I oni su kao i svi mi nekada bili djeca. Dobivali su loše ocjene u školi, a najveći su dio vremena provodili u igri i sanjarenju. Kada su odrasli, često su radili poslove koje nisu voljeli, nailazili na brojne prepreke i poteškoće na svojem životnom putu. Ovo je priča o sportašu i rekorderu koji je osvojio 4 zlatne medalje na olimpijskim igrama u Berlinu, Jesse Owensu. Borba za zlatnu medalju nije najvažnija borba. Moja će vam priča to dokazati. Potječem iz veoma siromašne obitelji. Moja baka i djed bili su robovi na plantaži pamuka, a otac mi je bio zemljoradnik. Pomagao sam u polju nakon što bi propješačio više od 25 km do škole i natrag. Morao sam ubrati 25 kg pamuka na dan kako bih dobio jesti. Početkom 20. godina prošlog stoljeća život u Alabami je bio toliko težak da smo se preselili u Cleveland, grad u američkoj državi Ohio. Tamo sam išao u školu i usput radio. Čistio sam cipele kod obućara, radio sam u rasadniku, u prodavaonici. Ali imao sam san. Želio sam trčati. Dok sam trčao, osjećao sam se slobodno. Trčao sam kud god sam htio. Naganjao se s vjetrom, otkrivao nova mjesta. I ono najvažnije, tako sam mogao zaboraviti da mi je mjesto na kraju autobusa, jer su crnci uvijek morali sjediti na zadnjim sjedalima. Jednoga dana u školi mi se obratio profesor tjelesne i zdravstvene kulture. Ti si Jesse, zar ne? Želiš li se pridružiti našem atletskom timu? Taj mi je razgovor promijenio život. Bio sam primijećen na svim školskim turnirima, pa sam dobio stipendiju za fakultet. Tamo sam počeo raditi s jednim od najboljih trenera u Americi, Larryjem Snyderom. S 22 godine na mitingu u Ann Arboru, Michigan, za samo 45 minuta pobijedio sam u sve 4 natjecateljske discipline, postavivši 3 svjetska rekorda i izjednačivši 4. To je bilo najslavnijih 45 minuta u povijesti sporta i odvele su me ravno na 11. ljetne olimpijske igre. Međutim, meni se 4. kolovoza 1936. godine urezao u pamćenje kao jedan od najvažnijih datuma u povijesti čovječanstva. I to ne zbog mojih svjetskih rekorda. Tog je dana na olimpijskom stadionu u Berlinu bilo više od 100.000 ljudi. Tijekom prijepodneva imali smo kvalifikacije za natjecanje u skoku dalje koje se održavalo poslijepodne. I bio sam napet. Natjecanje je gledao i Hitler, a favorit mu je bio Karl Ludwig Long, visok plav mladić, tipičan primjer čiste arijevske rase i europski prvak. Dan prije osvojio sam zlatnu medalju u utrci na 100 metara s rekordnim vremenom od 10,3 sekunde. Postao sam najbrži čovjek na svijetu i publika je bila oduševljena, ali Hitler nije bio zadovoljan. Mogao sam učitati misli. Kako jedno niže biće može s takvom lakoćom pobijediti najbolje bijele atletičare? Bilo kako bilo, Long je uzeo zalet i s lakoćom preskočio 7,15 metara, što je i bilo očekivano, a sudac je podigao bijelu zastavicu. Kvalificirao se. Ja sam 2 puta zaredom glupo napravio prijestup. Prije 3. i posljednjeg pokušaja oblio me znoj i uhvatila me strašna panika. Tad mi je prišao Long. Čovjek kao ti morao bi se kvalificirati iz zatvorenih očiju. Probaj se odraziti 30 cm prije odskušne daske. Potom je za svaki slučaj ispustio ručnik na mjestu koje mi je predložio. Moj 3. pokušaj bio je uspješan. Otrčao sam do Longa kako bih mu zahvalio. Zašto si mi pomogao? Zato što si prvak. Ne bi bilo zabavno natjecati se bez tebe. Long se nasmijao i nije se obazirao na smrknute poglede Hitlerovih uzvanika. Sport nema veze s politikom, je li tako? A onda mi je pružio ruku. Usput, ja sam luz. 6 sati kasnije počela je veličanstvena borba.
centimetar za centimetar. Na kraju sam ja osvojio zlatnu medalju skokom od 8,06 metara. Publika je zagrmjela, a Luz je dotrčao da me zagrli i čestita mi. Već si najbrži sprinter na svijetu, a sada si i najbolji skakač u dalje. Bila mi je čast natjecati se s tobom. A meni je bila čast natjecati se s njim. Zajedno smo otrčali počasni krug oko stadiona. Publika je oduševljeno klicala, fotografi su fotografirali, a Hitler je bijesno promatrao. S 4 zlatne medalje i 3 svjetska rekorda i dalje sam bio najveći prvak tih olimpijskih igara. Vratio sam se kući kao pobjednik, ali crnci u Americi još će se dugo boriti za svoja prava. Međutim, Luz je cijelom svijetu dao najbolji primjer sportskog duha, nesebičnosti i antirasizma. Za mene je on bio junak tih olimpijskih igara. A za kraj dobro načulite uši, jer ovo što ću reći tiče se svakog od vas. Da, baš svakog. Ako budete pažljivo slušali ili čitali ovu ili bilo koju drugu biografsku priču i trudili se shvatiti ambicije, želje, upornost, znatiželju, ali i poteškoće ove iznimne osobe, vidjet ćete što je to omogućilo da ostvari nešto o čemu se i danas priča s divljenjem i zahvalnošću. Možda ćete shvatiti i da je po nečemu slična vama. Povedite se primjerom ove priče i otkrićete da je svatko od vas to isto. Iznimna osoba koja će kada poraste postići iznimne stvari.